Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Je bila riječ i riječ je bila kod Boga i Bog je bio riječ. Isto je bilo u početku sa Bogom. Sve stvari su napravljene istim, a bez istog se ne stvara ništa što se pravi. Jovan 1.1.3. Duboko u svom srcu veliki vidovnjaci i mudri ljudi već su tokom svojih meditacija iskusili ono što drži svijet na okupu. Kako se to naziva u Goetheovom Faustu? Zvučna ili vibracijska tkanina, zvučna matrica koja se sastoji od svega ovoga. Ovaj zvučni ili vibracijski materijal naziva se Yoga of Kashmir, Spanda, vibracija najviše realnosti, matrica čitavog života na ovome svijetu. Osnovni rad joge iz Kašmira, koji govori o spandi, naziva se Spanda Karika, stihovi o vibracijama. Napisao ih je mudrac i filozof Kalata Bata, približno 850. do 900. godine nove ere. Prema tradicionalnom gledištu, Kalata je primio ove stihove, zapravo komentar na čuvenu Šivu sutra, najosnovniju od svih tijela joge iz Kašmira, od svog gospodara, velikog kašmirskog filozofa Vasugupta Charyaya. Sanskrtski izraz spanda izmiče prijevodu na naš jezik sa samo jednom odgovarajućom riječi. Ovaj je izraz previše kompleksan u svom značenju. Spanda je dinamika, pulsiranje vrhovne svijesti, koja se u kašmirskoj jogi naziva Shiva. Spanda je vibracijska energija, koja u svakom trenutku ima želju i beskonačne mogućnosti da stvori ili rastvori sve u svemiru, širenjem ili skupljanjem. Međutim, ovaj pulsirajući pokret ne događa se kao nešto izvan ili odvojeno od vrhovne svijesti, već se dešava unutar vrhovne svijesti, unutar Šive. Slika koja se podudara, koju su pjesnici, sveci i mistici često koristili u ovome kontestu. Beskonačan je okean koji je ekstatičan i nasmijan od smijeha. Buji se gore dolje stvarajući velike i male valove i ponovo ih upijajući. Ali to nije sve. Spanda je također dualnost kao osnova svega, život i smrt, dan i noć, buđenje i spavanje, radost i patnja, kretanje prema gore i dolje. Spandu doživljavamo u svakom trenutku svog života. Na primjer, ako se u ovom trenutku koncentriramo na dah i osjetimo protok unutra i van, spanda također stoji iza ritmičkog kretanja našeg daha. Spanda je stalni impuls univerzuma da izazove promjenu, promjenu iz jednog stanja u drugo. Stoga su, na primjer, život i smrt samo različita stanja jedne te iste kreativne svijesti. Sve što doživljavamo, uključujući i sebe, djelo je zdrave majke ili spande šakti. Sanskrtski izraz spanda seže do indoevropskog jezičkog korijena,
na kojem počiva latinska riječ expandere, proširiti. Ono što mi odmah pade na pamet je druga riječ koja izražava nešto slično i koja pojašnjava još jedan aspekt spande, evoluciju, razvoj. Razvoj svemira iz primarne eksplozivne vibracije, takozvanog velikog praska, i sada nastale divergacije galaksija i zvjezdanih sistema. Ali i naša individualna evolucija, vjerovatno od prije mnogo miliona godina, kroz gotovo beskonačan broj razvojnih stupnjeva, do osobe koja će se tek uskoro proširiti do beskonačne božanske svijesti. Sve je to spanda. Sve se to događa na temelju ovoga najvećeg pulsiranja, možda usporedivog sa plesom, okruglim plesom u kojem se Shiva i Shakti razdvajaju i ponovo okupljaju. Spanda, beskonačno stanje bića na kojem se sve temelji, stoga nije statično niti mirno, poput velike nepokretne planine. Shiva je beskonačna svijest, tako se umjesto toga kaže u Spandi Karikas, beskonačno ja, koje je svjetlijeće, pulsirajuće, najteže, najživlje i samosvjesno. Spanda je njegov Shakti koji neprestano stvara pozornicu s pratećom, neprestano mijenjajućom dramom u kojoj uživa, iako se ni po čemu ne razlikuje niti je odvojen od nje. Zvuči li to kao paradoks? No ništa manje paradoksalna nije ni činjenica da smo svi akteri na ovoj pozornici, mi, izgubili ulozi rađajućeg i umirućeg bića. Iako smo u svakom trenutku mogli ustati i otići onakvi kakvi zaista jesmo, kao beskonačna svijest. Hvala vam na gledanju i čao do idućeg videa. Veliki pozdrav!